Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. Polaganjem vijenaca povodom obljetnice postrojavanja prvih nenaoružanih odreda u Bogdanovcima, odavanjem počasti poginulim, ubijenim i nestalim hrvatskim braniteljima kod spomen obilježja na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u Vukovaru te svečanom akademijom, u Vukovaru je svečano i dostojanstveno obilježen Dan hrvatskih braniteljica i branitelja Vukovara. Marija Pastuović. 28 godina prošlo je od postrojavanja prvog nenaoružanog odreda u Bogdanovcima, koji je postrojio Tomislav Merčep. 10. ožujka 1991. koraci više od 2500 golorukih branitelja s područja bivše općine Vukovar bili su brzi, sigurni i spremni za obranu Hrvatske. Dan branitelja može biti samo dan kad ljudi nisu ginuli, treba biti dan za slavlje, ne za tugovanje. Znači, na 10. je bio jedan lijep dan, ljudi su se postrojili, bili su svjesni da će što će doći, iako niko od nas tada nije znao kako će to sve izgledati, ali ljudi su se došli, postrojili se i rekli da su spremni braniti našu domovinu, što su kasnije napravili. O postrojanje je pokazalo u kojem smjeru, nažalost, će ići ono vrijeme zbivanja i još jednom pokazuje koliko je Vukovar, Vukovarci, koliko je ova cijela općina i ova županija, koliko su bitni u opstojnosti u jednom vremenu da bi Hrvatska država uopće mogla se oduprijeti i vremenskom razmaku od 3 i nešto mjeseca koliko se Vukovar uspio oduprijeti tada agresoru. Ujedno je to značilo i prvo postrojavanje buduće 204. Vukovarske brigade, ali i nagovještaje ratnih zbivanja, iako se nisu slutili toliki razmjeri, govore redom sudionici. Kada je hrvatski narod u tim sudbonosnim momentima za stvaranja Republike Hrvatske osjetio da je momenat, odazvao se pozivu prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana i zajedno sa svim drugim građanima hrvatske nacionalnosti koji su osjetili da je taj momenat nastupio da se stvori država, su se krenuli organizirati kao da su znali što će uslijediti. A uslijedile su dobro poznate proživljene strahote Domovinskog rata. U čast onima koji ih, nažalost, nisu proživjeli, na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata brojna izaslanstva položila su vijence i upalila svijeće. Da nije bilo njih, ne bismo imali naše države. Oni koji su ovdje, ovi bijeli križevi, ovi svi grobovi, oni su istinski heroji i oni su u stvari zaslužni što se mi svake godine ovdje okupljamo. 2019. godine nekima su koraci sve teži, a nada da će pravdu dočekati sve manja. Prošle godine u listopadu održani prosvjed pokrenuo je neke stvari, ali to je i dalje premalo, ističe vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Naprosto iz Vukovara se, pa ne mogu reći ni da je dojam, to je činjenica takva da su ti ljudi zaboravljeni. I sad bih vam mogao izbaciti nekoliko imena za koje sam siguran da nitko ne traga i ne pokušava rasvijetliti sudbine tih ljudi, naprosto kao da nikad nisu bili. To je ono na što mi u gradu Vukovaru upozoravamo i zbog čega ćemo nastaviti ukazivati institucijama da su dužne i da se moraju pozabaviti sa tim pitanjem. Vidimo i sami po nekim i optužnicama i nekim presudama, iako smatram da je to sve nedovoljno. Država je trebala puno više po tom pitanju napraviti, međutim politici to jednostavno ne odgovara i oni to sve pod tepih poguraju i onda mora se uvijek dignuti nekakva halabuka da bi se nešto radilo. Mi u stvari moramo stalno nekoga tjerati da radi svoj posao. Žalosno. Za sve nestale, poginule i ubijene branitelje u crkvi Svetog Filipa i Jakova služena je sveta misa, a u okviru popratnog sadržaja obilježavanja u Hrvatskom domu Vukovar, nazočni na svečanoj akademiji posvećenoj ovom danu, imali su priliku pogledati i prigodnu izložbu Branitelji u ratu, umjetnici u miru. Nakon prometne nesreće u kojoj je 10-godišnja Vinkovčanka neoprezno pretrčavavši kolnik nastradala pod kotačima osobnog automobila kojim je upravljala ministrica Gabriela Žalac, o događaju se kasno sinoć na svom Facebook profilu oglasila i sama ministrica. Još jednom iskazujem duboko žaljenje zbog nesreće. Posjetila sam svoju malu susjedu u bolnici koja se, hvala dragom Bogu, dobro oporavlja. Srećom, potkoljenica je sanirana samo repozicijom i fiksirana longetom. Moje misli i molitve su uz djevojčicu i njezinu obitelj, te želim što brže
oporavak. Što se tiče vozačke dozvole, propustila sam produljiti njezinu valjanost koju sam, kao i svi građani, dužna produljiti svakih 10 godina, te se zbog navedenog propusta ispričavam javnosti. Kaznu sam platila odmah sukladno zakonu, stoji na Facebook profilu ministrice Gabrijele Žalac. Tijekom jučerašnjeg i današnjeg dana u komentarima i izjavama jedan dio građana davao je podršku ministrici Žalac, no drugi dio je uz oporbu zagovarao njezinu ostavku jer je prekršila zakon. Iz vlade su pak poručili da ministrica nije podnijela ostavku, niti se to od nje očekuje. Riječ je o nesreći, priopćeno je kakva se može svakome dogoditi. Mnogi su pružali otpor kada se prije 2,5 godine krenulo s ustrojstvom Ministarstva državne imovine. Nije to bilo slučajno, reći će danas ministar Goran Marić, koji je već tada najavio čišćenje nereda u području državne imovine. U razgovoru za Plavu vinkovačku televiziju istaknuo je da je u Hrvatskoj godinama vladalo institucionalno sljepilo i mentalni sklop naslijeđen iz doba socijalizma, kada se državna imovina nekažnjeno otimala. Otimačina je nastavljena i u suverenoj Hrvatskoj. Poduzeća, hoteli, poslovni prostori, sve to pojedinci su prodavali kao svoje, iako je bilo državno. Oni drugi državnu imovinu koristili su bez naknade. Mnogima od njih Marić je stao na kraj, a zbog zvučnih imena koji više nisu mogli koristiti državnu imovinu, poput Ivice Todorića, unuka Josipa Broza Tita ili Stjepana Mesića, mnogi su njegove poteze nazvali hrabrima. Smatrali se hrabrim i što je sve zatekao u ovom resoru, ministar Marić otkrio je u razgovoru za vinkovačku televiziju. Evo, ministre Marić, vi ste na čelu Ministarstva državne imovine, pa bilo je na samim početcima kada se ustrojavalo to ministarstvo, možemo reći, blago rečeno, dvojbi, treba li to ministarstvo ili ne treba. Što sada kažu rezultati nakon 2,5 godine rada? Pa nije uopće bilo dvojbi, jel treba ili ne treba. Bilo je otpora da se to formira, jer je bila institucionalna praksa da se ne brine o državnoj imovini i nije slučajno, nije postojalo Ministarstvo državne imovine. Ali sve socijalističke zemlje u prilikom tranzicije su trebale i morale imati, i ozbiljne zemlje su to imale, samo Hrvatska nije imala, zato toga da se tom državnom imovinom upravlja na neprirodan, nepraktičan, neracionalan način i protuzakoniti način. Možemo reći da su onda sve vlade do sada zapravo pružale otpor? Pa nije bila inertnost i bilo je sljepilo, institucionalno sljepilo, zatvorene oči, ali kažem, slučajnost je besmislena riječ u tom pogledu, jer sve ima svoj uzrok. Ali ako znamo da su pretvorena poduzeća prodavale imovinu koja nije njihova, nego vlasništvo Republike Hrvatske, ako su sve neke četvrti gradova izgrađene na zemlji koja je Republike Hrvatske, a koju su prodavale privatne osobe tuđu imovinu, danas se ne može uknjižiti vlasnik koji je prodao, kupio stan. Takav je slučaj od Dubrovnika do Zadra, do Slavonije. Mnoga poduzeća su prodavala što nije njihovo. Hoteli su prodavani koji nisu njihovi. Koriste i dan danas imovinu koja nije Republike Hrvatske. 18.000 nekretnina je gotovo bespravno korišteno. Dakle, jedna, ono vrijeme otimanja je bilo u socijalizmu, pa se naviklo na taj mentalitet, pa su nastavili otimati imovinu Republike Hrvatske i u suverenoj, suvremenoj državi, otkada i samostalnoj Hrvatskoj. To je bio mentalni sklop, mentalna navika i teško se toga bilo riješiti. Sada sve ovo što ste nabrojali, 27 godina je prošlo, kada bi sve to pomnožili sa svim tim nekretninama, koliko je država zapravo to izgubila? Pa evo, ako znamo da do danas nemamo niti jedan reguliran kvadratni metar kampa, a imamo oko 15 milijuna metara kvadratnih u kampovima, tek je ovo ministarstvo zaključilo ugovore i donosi novi zakon o neprocijenjenom građevinskom zemljištu u procesu pretvorbe, jer i to je neprocijenjeno zemljište bilo. Ako znamo koliko je bespravno korišteno, ako znamo da samo u središtu Zagreba je stotine poslovnih prostora korišteno bespravno 25 godina, grubo govoreći,
dug Republike Hrvatske bi bio upola manji da se tom imovinom upravljalo kao što se danas upravlja. Vi ste krenuli, tako ste najavljivali, u raščišćavanje tog nereda, u uvođenju reda. Dokle ste stigli? Koliko ste napravili? To će dugo trajati, ali važno nam je da je odnos prema imovini promijenjen. Konačno je imovina postala vrijednost. U ministarstvu se odnosi prema državnoj imovini kao prema svojoj. Imovina je svetinja za sve djelatnike ministarstva, za sve dužnosnike u ministarstvu i za Vladu Republike Hrvatske je konačno imovina Republike Hrvatske svetinja i tako se prema njoj ponašamo. Mnogi pokušavaju i danas bespravno useliti, ali uz interventnu akciju, uz pratnju policije, deložiramo sve što uspijemo saznati da je bespravno useljeno. Mnogi su vaše poteze nazvali hrabrima kada govorim o pojedinim imenima, ne znam, o Stjepanu Mesiću ili o Ivici Todoriću. Smatrate li vi da su to hrabri potezi? To su sasvim prirodni, normalni potezi. Ja preziren hrabrost na onima ispod sebe. Meni je bilo logičan potez da ne može ministarstvo gledati da netko koristi otok koji nije njegov i da ne plaća ništa, da netko koristi imovinu Republike Hrvatske. Naravno da smo pokrenuli postupke protiv najvažnijih objekata i protiv ključnih simboličnih poruka. Neće biti nitko zaštićen, pa tako onda će na red doći i oni takozvani, hajde recimo, tehnički sitni provalnici u stanu 20 kvadrata ili 30 kvadrata. Nikome nema tolerancije kad je u pitanju bespravno korištenje imovine. Donijeli smo i novi zakon o zakupu i kupoprodaji poslovnog prostora koji je omogućio i reguliranje odnosa sa onim koji su više od 5 godina u posjedu i koji su korisni, da mogu regulirati odnose. Ako će platiti sve ono što nije otišlo u zastaru i dobiti ugovor i plaćati, dobiju ugovor na 5 godina. Dakle, svi su sad dobili mogućnost, koji ne iskoristi tu mogućnost, a do kraja 6. mjeseca imaju mogućnost podnijeti zahtjev, oni će biti nalog DORH-u da ih se deložira. Mi smo već dali nalog za više od 1000 pojedinačnih naloga za povrat u posjed Republike Hrvatske i naknadu bespravno stečene imovinske koristi. Koliko svemu doprinosi zakon o državnoj imovini koji je također donesen prošle godine? Zakon o upravljanju državnom imovinom je istinski reformski zakon. On je omogućio zapravo aktiviranje te napuštene, otete, zapuštene, uništene državne imovine. Najviše je usmjeren jedinicama lokalne samouprave, jer znamo da je svaka općina i grad da su pokrili svaku stopu Republike Hrvatske. Aktiviranjem te imovine po općinama i gradovima u korist općina i gradova i županija je zapravo oživljavanje svake stope Hrvatske. I to je na tragu naše misije da imovina treba služiti onima koji žive uz nju. Dakle, najbolje će lokalna samouprava znati kako je za njihove potrebe reanimirati, kako je aktivirati i upotrijebiti, što će dovesti i do čuvanja imovine, do obnavljanja, do zapošljavanja. Može i do smanjenja iseljavanja glavnog problema? Pa naravno da je to jedna od demografskih mjera i evo posebice na području Slavonije sam vrlo često prisutan i da svaka ta mjera pomaže ljudima i daje im nadu, motivira ih da ostanu, a neke i da dođu. Bili ste danas u jednoj općini na području Slavonije koje je zapravo selo, možemo tako reći, u državnom vlasništvu. Kako je to moguće uopće? Kako je moguće? Eto, moguće je uz dosadašnji odnos prema državnoj imovini. To zemljište na kojem su izgrađene kuće tih stanovnika naselja Krndija je najprije oteto, komunističke vlasti su 45. otele, pa kasnije onda u Hrvatskoj državi to nikad nije regulirano. Republika Hrvatska se uknjižila kao vlasnik, ali nikada nitko nije imovinsko-pravni odnos sa ljudima rješavao. Oni su sagradili svoje domove na tuđoj imovini. I to je zapravo postojao cijeli period zatvorenih institucionalnih očiju kraj tog problema i nesuosjećanje sa životnim potrebama ljudi da imaju svoj dom na svojoj zemlji. Ja sam s tim upoznat prije 2-3 mjeseca bio i odmah sam na zahtjev
načelnice općine, obradili smo u ministarstvu zahtjeve, evo, potpisali smo danas svečani ugovor, to je temelj. Ne zna se ko je bio sretniji, načelnica, župnik, župan, ja ili mještani tamo koji su riješili konačno svoju sudbonosno pitanje, da imaju svoj dom na svojoj zemlji konačno. I evo za kraj, sami ste rekli, još je puno posla pred vama, imali nešto u najavi? Kako ne, svaki dan je najava nova, ravnomjerno sam u svakom gradu, svakoj općini. Mi smo raspoloživi prema jedinicama lokalne samouprave. Poznato je načelo i pravilo u ministarstvu, nema načelnika i gradonačelnika i župana koji u roku 3 dana neće biti primljen sa svojim predmetom u Ministarstvu državne imovine, najmanje na razini pomoćnika ministra državne imovine. Hvala vam na razgovor. Hvala vama. Ostanite s nama i u nastavku dnevnika. Slijedi tjedni pregled najvažnijih zbivanja. Središnji vikend 52. šokačkog sjela u Županji i ove godine upotpunila je pokladna povorka. Najmasovnije je to priredba ove županjske manifestacije, a i ove godine brojni sudionici iz Lijepe naše i inozemstva bili su maštoviti. Okupilo se u Županji oko 10.000 sudionika i posjetitelja koji su uživali u pokladama i ludim danima. Pokladna povorka prvi je puta u programu šokačkog sjela uvrštena 1969. godine i ubrzo je postala najmasovnija priredba ove manifestacije. Ove godine predvodili su je jahači i konjske zaprege. Prvo šokačko sjelo održano je 1968. godine, a i tada kao i danas organizatori su imali samo jedan cilj, za trajanje manifestacije ponuditi raznolike sadržaje, baš kao što su sudionici pokladne povorke prikazali raznolikost maski i običaja krajeva iz kojih dolaze. U Osijeku je na Fakultetu agrobiotehničkih znanosti održana 4. nacionalna konferencija o poljoprivredi Slavonika. Slavonika je konferencija koja okuplja stručnjake velikih poljoprivrednih kompanija, predstavnike državnih institucija, akademsku zajednicu te studente koji predstavljaju budućnost hrvatske poljoprivrede. Konferenciju je svečano otvorio ministar poljoprivrede i potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske Tomislav Tolušić, koji je izlagao o smjernicama hrvatske poljoprivrede i odgovarao na pitanje studenata. Upravo studentima poljoprivrede ministar je donio i izvrsnu vijest. Ministarstvo poljoprivrede će od nadolazeće jeseni s 10.000 kuna godišnje financirati stipendije svim redovnim studentima koji upišu višu godinu bilo kojeg poljoprivrednog smjera na fakultetima u 5 slavonskih županija. Pepelnica ili čista srijeda dan je kojim započinje korizma, odnosno vrijeme od 40 dana, ne računajući nedjelje, što je poseban oblik pokorničke priprave za proslavu Kristova vazmenoga otajstva. Pepelnica svojom simbolikom poziva ljude da kroz vrijeme korizme nastoje mijenjati vlastito ponašanje, preispitaju svoje postupke i odnose prema bližnjima. Počinje sveto korizmeno vrijeme naše priprave za najveći blagdan i svetkovinu katoličke vjere, blagdan Kristova uskrsnuća. Vrijeme korizme najsvetiji je dio godine, jer razdoblje je to Isusove muke i patnje, naglasio je monsignor Tadija Pranjić, župnik župe svetih Euzebija i Poliona u Vinkovcima. U Iloku je potpisan predugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za projekt izgradnja obilaznice Apšavaca i Lipovca, ukupno vrijedan više od 120 milijuna kuna, od čega 98 milijuna kuna sufinancira Europska unija. Izgradnja navedene obilaznice u dužini glavne trase od 4,2 km uključuje izgradnju spojnih cesta, rekonstrukciju državne ceste te izgradnju spregnutog mosta preko rijeke Bosut. Inače, riječ je o obilaznici koja je dio takozvane srijemske granične transverzale, čija je izgradnja započela prije 8 godina, a potom zaustavljena. Projekt obuhvaća novu cestu koja bi obuhvatila dionicu Ilok-Tovarnik Apšavci-Lipovac u duljini od 40 km, te povezuje područje Iloka s autocestom Bregana-Lipovac, rasterećuje postojeće ceste po pitanju tranzitnog prometa, povećava sigurnost prometovanja i rasterećuje granični prijelaz Bajakovo. Projekt srijemske granične transverzale vrijedan je više od 100 milijuna eura.
Spolna neravnopravnost, potplaćenost, nezaposlenost tek je dio problema s kojima se susreću žene danas. Najčešće prepreke s kojima se susreću na tržištu rada su diskriminacija temeljem dobi i majčinstva. Čak 58% nezaposlenih čine žene, muškarci imaju povlašteniji status na radnom mjestu. Neki su ovo od podataka na Međunarodni dan žena, kada se pripadnica nježnijeg spola obasipa cvijećem i simboličnim darovima. Na ovaj dan slavi se hrabrost i odlučnost žena koje su imale osobitu ulogu u povijesti svojih zemalja i zajednica, te poziva na promjene koje će osnažiti ženska prava. Borba žena za svoj status traje i danas. U Vinkovcima je održano gradsko i općinsko natjecanje mladih Hrvatskog Crvenog križa iz osnovnih i srednjih škola, iz znanja i vještina iz zdravstvenih djelatnosti, pružanja prve pomoći, povijesti i djelatnosti Međunarodnog pokreta Crvenog križa i Hrvatskog Crvenog križa, Međunarodnog humanitarnog prava, Ženevskih konvencija, Univerzalne deklaracije o ljudskim pravima i Konvencije UN-a o pravima djeteta. Natjecanje mladih Gradskog društva Crvenog križa Vinkovci već 18. godinu zaredom najmasovnije je u Hrvatskoj. Snage je odmjerilo čak 26 ekipa, 19 osnovnih i 7 srednjih škola, odnosno ukupno više od 250 sudionika. Toliko u ovom izdanju Dnevnika, poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.